Isuse, kako bih volio kada bi se udostojio da uđeš u moj stan, gdje sasvim obične o zidu stvari vise, gdje se u oknima rano ugasi dan. Pričao bih ti kako svjetiljku mutnu palim, da kratki ovaj dan produžim, kako živim životom sasvim malim i pun jeda sa braćom svojom služim. Pričao bih ti o ljudskoj kući, o oknima koja su po katkad plava, o vratima kroz koja pognut moraš ući, o bravi koja se čvrsto zaključava. Pričao bih ti uz dim obične cigare o svakom čovjeku i kako se koji zove, i kako jedni uvijek nose haljine stare i kako drugi uvijek nose haljine nove. I kako ima 7 brižnih dana, o Isuse, i svaki je ko što je bilo juče. I o tom kako se kad zaboli rana, šešir na čelo duboko, duboko natuče. Pričao bih ti dugo, sve dok ne začujemo kako se rosa niz prozor sliva, onda bih ti rekao sasvim nijemo, Isuse, umoran si, tebi se sniva. O lezi, zaspi na postelji ovoj koju čovjek svaki dan otkupi. Tužno ti čelo, oviću u utjehe povoj, spavaj samo, a ja ću na klupi.